12. sjednici gradskog vijeća grada Đakova nazočilo je 16 vijećnika, što je bilo dovoljno za donošenje pravovaljanih odluka. Od njih 16, četvero je imalo pitanja, a vijećnika Berberovića zanimalo je kako se financiraju biciklističke staze. Velika većina biciklističkih staza u gradu Đakovu izgrađena je našim sredstvima, nešto smo nacionalnih sredstava dobili, odnosno resornih ministarstava, i nešto smo dobili od Ministarstva unutarnjih poslova iz njihovog programa sigurnosti cestovnog prometa. Nije tajna da želimo sve ove glavne đakovačke ulice, da tako kažemo, premiti ih infrastrukturom da bi biciklisti se mogli nesmetano dovesti do centra grada. Cilj je, znači, biciklistu maknuti sa ceste. Osim toga, želja nam je povezati sva naša prigradska naselja sa Đakovom biciklističkim stazama, kao što danas Kuševac, nadam se sutra Piškorevci, preksutra Budrovci, Selci i druga naša prigradska naselja. Ljiljana Pološki-Jurjević imala je upit vezan uz investicije poput uređenja Preradovićeve ulice, ali i dječje igralište. Hrvatske ceste su i naručitelji, investitori, platitelji cijelog posla, i oni su dinamički plan kreirali u suradnji sa izvođačem radova, jer su zaključili da im je oportunije i bolje krenuti s gornje strane. Što se tiče igrališta iza Plodina, čini mi se da ni za to igralište isto nije postojala građevinska dozvola, i kad se pogleda gdje i kako je ono točno smješteno, pitanje je da li je ono po standardima i normama za dječja igrališta. Uređenje u centru grada bila je tema koja je zanimala vijećnika Danka Kočiša. I uređujemo one površine koje su u našem vlasništvu. Govoreći tu o površinama oko Đakova centra, nisam opet siguran na što ste mislili kad kažete da smo nečeg odustali od trga. Tu imovinsko-pravni odnosi su takvi kakvi jesu. I onaj prolaz između saluna i zgrade, to ništa praktično nije javna površina, sve je privatna površina. Isto tako onaj prolaz između centrala i podruma, isto privatne površine, a koriste se i u naravi funkcioniraju kao javne površine. I grad zapravo tu, gradu su tu vezane ruke što se tiče investicije i komunalnog uređenja tih prostora. Točka koja će zasigurno zanimati novopečene roditelje odnosila se na jednokratnu novčanu potporu koju Đakovo dodjeljuje već godinama. Danas zapravo uzdižemo tu odluku na razinu općeg akta, gdje će gradsko vijeće donijeti odluku, propisati kriterije, i njome će biti određeno da gradonačelnik svake godine određuje iznos novčane potpore. Kako smo sad prešli i na eure, za očekivati da ćemo se to malo zaokružiti prema gore, pa kad su mnogi iskoristili, da kažem, situaciju sa eurom, pa povećali na gore cijene, pa redom da i mi povećamo naknade naše na malo na gore. Posljednjih godina svjedoci smo sve češćih prirodnih katastrofa koje pogađaju i Hrvatsku. Stoga je zakonska obveza svih jedinica lokalne uprave učiniti sve da spremni dočekaju eventualne takve događaje. Zakon predviđa da moramo imati onu procjenu od rizika od velikih nesreća. Mi na susreću nismo zadnjih godina imali zabilježene neke velike nesreće u gradu Đakovu. Nismo na nekoj rijeci, na nekoj tekućici, pa da možemo se samo tako poplaviti. Od nekih drugih nezgoda nije bilo, ali ono što moramo imati propisane djelovanje u takvim situacijama. Jedino, mislim, bila je korona, ta smo se svi nekako prestrojili i pokazali smo zapravo da smo, kao i cijela Hrvatska, sposobni nekako u kratko vrijeme se brzo reagirati i prilagoditi se datim situacijama. Bliže se i đakovački vezovi. Svibanj samo što nije, znamo svi u standardnom našem terminu, zadnji vikend u 7. mjesecu, ove godine 57. đakovački vezovi. Kako nama i stoji u odluci o organizaciji manifestacije, do kraja travnja svake godine organizacijski odbor dužan je gradskom vijeću predložiti plan i financijski plan đakovačkih vezova, tako da je gradsko vijeće usvojilo i za ovogodišnje vezove okvirni program i financijski plan. Nadamo se da će sve biti u redu kao i prethodnih godina. Organizirati znamo, to smo pokazali, znamo i dobar program sastaviti, jedno da nam se pomoli za lijepo vrijeme. Inače, Đakovo će uskoro obilježiti i svoj dan, a uobičajeno je na svečanoj sjednici uručiti i priznanja zaslužnim udrugama i pojedincima, o čemu je gradsko vijeće na ovoj sjednici i donijelo odluku.